za Glavašu oko 7 godina je dobio. Dakle, činjenica da se toliko dugo čekalo na ovu presudu je poraz za cijelo hrvatsko pravosuđe, a onda kada čuješ kaznu od 7 godina za ratni zločin u kojem je ubijen niz ljudi, nemam riječi. Nemam riječi. Mislim da je ovo jedan dio suočavanja sa prošlošću koju je Hrvatska imala u 90-ima, koju naravno da trebamo doživjeti, ali s druge strane, realnost ovakvih kazni za žrtvu, to ne može biti zadovoljavajuće. Gospodin Glavaš je prilično nekoštan stavljeno u presudu, prilično vulgarno prema sucu i ponovio kasnije urede pred novinarima na račun suca. Kako to komentirate? Pa da mi je žao da naši suci nemaju neke ovlasti koje imaju američki, pa da to riješi po kratkom postupku.